dobar sportista, dobar čovjek. Jedan od najboljih trenera. Samo prošle godine smo osvojili preko 85 medalja. Volim da dolazimo ovdje jer smo svi kao jedna porodica, znači sve delimo, podržavamo se međusobno. Ja sam Nemanja Kovanjanin iz Sombora, 93. godište, osvajač sam mnogobrojnih medalja, prošle godine sam bio treći na evropskom prvenstvu u Savate Bosu. Ja sam Budković Ivan, 96. sam godište, treniram iz 2 godine i moj najbolji uspjeh je prvo mjesto na evropskom prvenstvu. Ja sam Marko Ovičić, 96. godište, treniram već 3 godine, najbolji rezultat, treće mjesto na svjetskom prvenstvu. Ja sam Slađana Topalo, 94. godište, najbolji rezultati su mi 2. mjesto na svjetskom kadetskom i 3. mjesto na svjetskom seniorskom. Ja sam Emanja Komopar, član ovog kluba sam 2 godine i najbolji rezultat prve Vojvodine. Ja sam Fedora Mari, treniram 6 mjeseci, najbolji rezultat mi je 1. mjesto na kupu Vojvodine u Sarajevu. Klub je do sada napravio više šampiona države i internacionalnih šampiona. Najveći rezultat postigli smo 2009. godine, gdje je moja sestra Jelena Kunić osvojila svjetsku titulu u Savate boksu. Klub je osnovan 2008. godine. Klub smo napravili iz svojih sredstava, kao što vidite ova sala, ovaj ring, ove prostorije. Napravili smo iz svojih sredstava, bez ičije pomoći. Došao sam na ideju kad sam završio karijeru moju u kickboksu. Hteo sam da ostanem u tome sportu i hteo sam da nađem sebe u ovome što radim. Jer to sam voleo, ceo život sam to radio i to volim da radim. I najveći je za mene uspjeh kad vidim da su moja deca postaju pravi ljudi i veliki šampioni. Ja bih htio ovaj put da se zahvalim mom treneru, Dejanu Kuniću. On me je tako reći povratio iz svega. Da njega nema, ja ne bih osvojio ove sve silne medalje. Ne bih ovdje došao gdje sam sada. Preventivno, najveći cilj mi je da deca nađu sebe u ovome sportu i da se sklone sa ulicu. Jer znamo vrlo dobro što se dešava na ulici. Ovo sve što sam napravio i što sam stvorio ne bi uspeo da nisam imao podršku svoje porodice, pretežno svoje supruge, koja je bila uz mene i koja je bilo najteže.